Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju ICT Business TV-a. Ovog puta emisija je malo drugačija, naravno zbog koronavirusa. Ostanite doma. Pogledajte što smo vam sve pripremili. Online obrazovanjem sustav odgovorio na krizu. Dolazi vrijeme umjetne inteligencije. Na obavijest kriznog stožera civilne zaštite o zatvaranju škola i fakulteta, Algebra je promptno reagirala, zaustavila nastavne procese u fizičkim učionicama na svim lokacijama u Hrvatskoj i već sljedeći vikend pokrenula prve edukacije u virtualnim predavaonicama. Stručni timovi Algebre, koji već godinama uspješno organiziraju izvedbu programa obrazovanja, specijalističkih edukacija, preddiplomskih i diplomskih studija u online formatu, u svega tjedan dana su povećali virtualne kapacitete na 160 učionica i 400 nastavnika. Upravo zato razgovarali smo s jednim od osnivača Algebre, Hrvojem Balenom. Algebra je specifičan sustav koji nema samo jednu skupinu obrazovanja, nego se bavi širokim spektrom toga, od studijskih programa preko prediplomskih, diplomskih MBA studija, pa onda cjeloživotnog obrazovanja, obrazovanja za tvrtke i kompanije, priprema za državnu maturu, digitalne akademije, specifičnih seminara za pojedince, tako da imali smo jako veliki izazov sa ne samo infrastrukturom, nego sa raznim tipovima infrastrukture. Morali smo odabirati infrastrukturu koja odgovara upravo nekim potrebama pojedinog programa. Nismo mogli primijeniti one size fits all, što kažu. Druga stvar, bilo je važno pripremiti nastavnike u vrlo kratkom roku. Dakle, mi smo skočili sad sa nekakvih otprilike 20-30 učionica, u online-u smo skočili na 160 virtualnih kabineta i umjesto nekih stotinjak nastavnika, na otprilike 400 nastavnika koji mogu držati to, tako da je bilo vrlo važno njih brzo podići, da oni mogu se prilagoditi. Treća stvar, jako važna opet, koja nije toliko tehnička, nego isto organizacijska stvar, to je da na svim našim obrazovanjima koristimo pratitelje nastave, znači asistente u nastavi koji moraju pomagati i nastavniku, a s druge strane i studentima, dakle se nastavnik može u potpunosti posvetiti baš poučavanju, to je glavna stvar, da ne mora se brinuti oko tehnike, da li ima zvuka i sličnih stvari, i trebali smo opet osposobiti jako puno ljudi, otprilike nekih sad smo 60 ljudi podigli da nam asistire u nastavi. Ništa od toga ne bi bilo moguće da nismo imali iskustvo od prije, da nismo imali već neke virtualne učionice s kojima smo radili, da nemamo ljude i da nismo odradili jako puno treninga upravo iz tog područja, kako pripremati i nastavu u online formatu. To nije zaista samo preseliti i reći, sad ćemo nastavu iz učionice preseliti u online format pa ćemo prikazivati ploču. Ne, potpuno je drukčiji sistem interakcije, bitno drugačije kako mora funkcionirati. To se vidi sada i na velikom projektu koje ministarstvo provodi sad, gdje su škole, srednje škole, osnovne škole nastavile sa radom, pa i dobar dio fakulteta. Tako da je to bio najveći izazov, kako prilagoditi taj nastavni proces da bude drugačiji uz svu ovu infrastrukturu koju sam rekao. U ovisnosti o platformi i potrebama specifičnog kolegije ili modula, polaznicima i studentima se prenose sadržaj prezentacije i digitalni zapis ploče, ali i video s predavačem. Interakcija sa studentima i polaznicima se može obavljati kao i u učionici kada je riječ o manjim grupama, i to u trenucima kada predavač omogući glasovnu komunikaciju. Chat sustav je omogućen cijelo vrijeme i preko njega se postavljaju brza pitanja i traže odgovori na kvizove. Uz samog predavača ili predavačicu, u nastavi uvijek sudjeluju i moderatori koji prate kvalitetu komunikacije i po potrebi daju podršku studentima ili polaznicima. Za početak rekao bih da se nalazimo u situaciji koju neki nazivaju crni labud. Ovo zaista nitko nije mogao predvidjeti, ovakav razvoj situacije, recimo prije nekih par mjeseci, prije pet mjeseci, u početkom jeseni, dakle niko nije mogao predvidjeti da će se desiti ovakav nekakav scenarij koji će blokirati ne Hrvatsku, ne Europu, nego cijeli svijet. Dobra je stvar da je Hrvatska krenula zaista u te procese digitalizacije školstva kroz projekte e-škole prvi dio, pa e-škole drugi dio, pa dalje se rezerviraju sredstva upravo za to, jer smo bili bitno spremni neke druge zemlje. Mislim prvenstveno na to da se školovalo zaista dosta nastavnika, nisu svi, ali velik broj nastavnika je prošao razne
edukacije, kako pripremati scenarije poučavanja, da se počeli pripremati digitalni obrazovni sadržaj, da se počelo uvoditi infrastruktura, da je nastava na daljinu postala standard nekakav gdje se dosta usavršavanja svih nastavnika dešavalo na tim platformama i to se sada pokazuje kao jako dobro. Naravno, u ovakvim trenucima moramo biti spremni na improvizaciju svi, kao mi u privatnom sustavu, tako i fakulteti, pa i cijele škole, znači osnovne škole i srednje, samo je važna stvari zaista i da se događaju. Primjer je recimo Švicarska u kojoj se trenutno u osnovnom školstvu ne događa ništa. Djeca sjede doma u jednoj bogatoj uređenoj zemlji, a djeca sjede doma jer nemaju nikakve infrastrukture niti mogu tako nešto provesti. Ja sigurno nema i drugih zemalja kojima je slična situacija, da se baš ništa ne događa. Tako da moramo biti spremni na ove pogreške koje se dešavaju nekakve i nekakve nepredviđene situacije i gleda da je ovo zaista strašno pozitivno da procesi idu dalje, da život ide dalje. To nije važno samo za djecu, za obrazovanje, nego važno je i za gospodarstvo. Znači, ne smijemo pasti u tu apatiju i reći čekat svaki dan vijesti u 9 i vijesti u 4, vidjeti koliko je novih zaraženo i koliko se, ne znam, novih suspektnih slučaja pojavilo ili testiranja. Ključno je da procesi idu dalje, kako god da idu, makar na ovaj, na neke i manje sofisticirane načine od ovog što sam pričao, ako mi to radimo, ali da se znanje prenosi dalje i da očekujemo da se pripremamo za nastavak našeg života nakon koronavirusa, koji ne bi trebao trajati ipak sljedećih 15 godina, nego možda potraje još par mjeseci ako se nadamo kad dosegnemo neki vrhunac, pa padnemo dole, evo, prema iskustvu nekih drugih zemalja koje polagano izlaze upravo iz tih većih problema. Od pojave prvog slučaja koronavirusa u Hrvatskoj tekao je 6. dan. Bilo je registrirano 8 oboljelih. 7 dana na snazi je bila zabrana učeničkih putovanja u Italiju koju je objavilo Ministarstvo znanosti i obrazovanja. Izbjeglička kriza i novi migrantski val pred vratima Europe činili su se tada udarnim temama. Zbog procjene da će situacija postati još težom, što se pokazalo točnim, 2. ožujka u najstrožoj tajnosti kreću pripreme za jedan od najopsežnijih projekata koji je hrvatsko školstvo ikada vidjelo. Online nastavu u cijeloj Hrvatskoj i to za sve osnovne, srednje škole i fakultete. Neki u privatnom sektoru bili su mnogo spremniji. Pokazalo se sada upravo u ovoj situaciji da još uvijek nedostaje tih multimedijskih interaktivnih sadržaja. Zašto? Zato što su dobar dio njih je u produkciji. Znamo da i Carnet i ministarstvo rade na tim projektima i oni su trebali ići u deployment, znači u sljedećih par mjeseci van. Jedan dobar dio njih koji su radili razni izdavači, mislim da nekih 5-6 izdavača u Hrvatskoj radi sad na tome i oni trebaju izaći van. To je sad nekakva nadopuna nastave. Ti sami sadržaji po sebi nisu nastava. Oni su nadopuna nastave koja je vrlo važna jer kroz njih učenici naprave pripremu prije sata, zatim prođu kroz sat i kasnije kroz njih opet mogu ponavljati i vježbati. Međutim, ponavljam opet, ključna stvar je kako uklopiti i te sadržaje same u nastavu, da nastavnik zna kako će ih pravilno koristiti. I to je ona stvar koja, kakva god dokude došao taj proces, je u Hrvatskoj je taj proces dosta visoko došao i stigao. Tako da i u budućnosti je pitanje, a to je sad za nas sve zapravo, koliko ima povratka na staro. Smatram da će ova cijela situacija sigurno pridonijeti strašno popularizaciji online učenja u cijeloj Europi, jer Europa imala taj problem gdje Amerika bila puno brža u reakciji na online učenje ili Kina, Europa je bila malo sporija. Nakon ovoga je pitanje koliko stvari će ići natrag u učionice, koliko stvari će ostati u ovom formatu i koliko ćemo biti mi brzi u tome da buduće stvari pripremamo upravo na taj način. To opet ne mislim samo na nas, nego mislim i na sve druge obrazovne institucije i na sve one koji se bave nekim obrazovanjem, bilo u korporativnom okruženju, bilo u nekom organizacijskom ovom sustavu. Nastava na daljinu putem interneta i televizijskih programa HRT3, Sportske televizije, a kasnije i RTL-a, pokazala se kao jako dobro rješenje. Uz to koristile su se i druge tehnologije. Od različitih messaging sustava poput WhatsAppa, ali i Microsoftovih rješenja, a sve to u konačnici rezultiralo s više od 43.200 virtualnih učionica na 3 različite platforme u osnovnom i srednjem školstvu te još 20.000 e-kolegija u visokom obrazovanju za 68.000 studenata i nastavnika. Neke institucije poput Algebre imaju vlastite sustave, pa je broj studenata još i veći. Sad je zapravo odlična situacija vratiti se na nešto što se zove ishodi učenja.
Dakle, sada bježimo pomalo od onog forme. Znači, forma je do sad bila u 8 sati zvono zvoni, ja ulazim u učionicu, otvaram imenik i krećem po tom današnjem rasporedu pričati djeci nešto. Zatvaram imenik kada zvoni, izlazim van, ja sam svoje obavio i ispunjena je moja norma. A sad na djeci je da neku zadaću riješi. E sad, kad smo udaljeni, ta forma isto gubi jako puno na tome i zaista je važno na kraju vidjeti što je od onog znanja koje je trebalo biti prenešeno, što je prenešeno i na kojoj razini. Tu dolazim upravo do onog ishoda učenja gdje je cijela reforma zapravo temeljala se na tome, ali ne samo u osnovnom i srednjem obrazovanju, nego i na visokom obrazovanju, na svim nekim procesima koji se dešavaju u Europi. I tu je još veći naglasak upravo na tom. To je transformacija kada mi, da li smo koristili Teams-e, ili smo koristili Skype, ili smo koristili Adobe Connect, ili smo koristili ovakav ili onakav obrazovni sadržaj, Tony Milun ili možda, ne znam, Salumena nešto, gubi potpuno tu dimenziju i važno je samo što je učenik na kraju zaista savlada. I sad dolazimo do onog što mislim da će biti ono što nam ostaje nakon ove priče, a to je da ćemo morati prihvatiti upravo to. Da ne radimo pro forma nastavu koju ispunjavamo 45 minuta, nego gledamo na kraju procesa što smo prenijeli mladima. Da li će sad u ovom ciklusu, kod završi u sljedećih par mjeseci, da li će rezultati biti bolji? Mislim da i neće. Jer još uvijek se hvatamo, svi, cijeli sustav se hvata i ovaj, što se nas tiče, ok, mi smo sigurno malo više nego ostali, ali kad gledamo ono hrvatski obrazovni sustav, možda neće biti takvi rezultati, ali će biti jasno, puno jasnije će biti, koliki fokus treba biti upravo na tom ishodu, a ne na formi koju smo proveli. To je jedna stvar isto gdje mislim da nema više natrag, nema povratka. Gledam iskustva naših polaznika u virtualnim učionicama, oni koji nisu nikad imali kontakta, a mi smo recimo imali 20% njih koji jesu u virtualnim učionicama, 80% koji nisu, ovi koji nisu nikad bili sad dolaze u učionice, kažu mi ne bi išli natrag, ja više ne bi natrag išao uopće u učionicu, meni je ovo super. Dovoljno interaktivno, brzo mogu prihvaćati sve te stvari i pitanje je da li će algebra koja danas posluje u ne znam, reći ćemo nekih u Zagrebu samo na 5.500 kvadrata, i otprilike, ne znam, nekakvih 50-ak učionica, da li će se vraćati natrag možda baš na sve učionice? Pa to je nešto ne znam ovog časa, to ćemo možda znati za koji mjesec više. Znamo koliko je naporan put do uspjeha. Zato vam nudimo Magento 1 Business, koja spaja fiksne, mobilne, informatičke usluge i opremu za lakše i učinkovitije poslovanje, te vam pruža bonus kojim vraćate uloženo. Ja sam bonus iskoristila za ovaj laptop, a za što ćete vi? Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Brzo punjenje i baterija koja traje. Fotografije od 96 megapiksela. Noa N10. Korak bliže zvijezdama. Telekom spaja male poduzetnike s najboljim digitalnim alatima za oglašavanje, kako bi ostvarili prilike za rast. Ako ste mali poduzetnik i imate poduzetničkog duha, u Hrvatskom Telekomu nudimo vam potpunu uslugu oglašavanja na internetu, kako biste pronašli nove kupce u cijeloj Hrvatskoj, ali i izvan nje. Svijet boljih mogućnosti. Hrvatski Telekom. Naša priča započela je kao sjajna ideja. Ideja da prenosimo strast prema stvarima koje volimo. Da budemo znatiželjni i hrabri. I da shvatimo da mi to možemo. Da ljubav i strast prema stvarima koje volimo prenosimo dalje. Da zajedno zaiskrimo. Ta iskra potiče i hrabri. Zaiskri. Algebra. Bye bye Telekomi. VIP je postao A1. Naš vodič kroz nove oblike života. Lijepo je kad imate stalne kupce i znate sve njihove želje i potrebe.
no vrijeme je da privučete i neke nove. Zato Hrvatski Telekom spaja male poduzetnike s najboljim digitalnim alatima za oglašavanje, kako bi ostvarili prilike za rast. Ako ste mali poduzetnik i imate poduzetničkog duha, u Hrvatskom Telekomu nudimo vam potpunu uslugu oglašavanja na internetu, kako biste pronašli nove kupce u cijeloj Hrvatskoj, ali i izvan je. Svijet boljih mogućnosti. Hrvatski Telekom. Svaki uspjeh počinje sa vizijom. Navijajte za pobjednike na Noa Vision televizorima uz 5 godina jamstva. Noa Vision. Vizija budućnosti. Što smo znali, više ne vrijedi. Što nas je brinulo, više ne postoji. Što smo učili, više se ne pita. Što se uči danas, još jučer nije postojalo. Mi smo čudo evolucije. Znamo sve jezike. I možemo biti na više mjesta u isto vrijeme. Možemo se javiti svijetu iz stratosfere i snimiti svjetski glazbeni hit iz dnevne sobe. Imamo nove oblike druženja, dijeljenja, navijanja, izražavanja. Mi smo novi oblik života. Ne želimo pločicu koju nosimo u džepu zvati telefon, jer njome najmanje telefoniramo. Za nas su telekomi stvar prošlosti. Treba nam netko tko razumije svijet kojem mi već pripadamo. Zato, bye bye telekomi. VIP je postao A1. Naš vodič kroz nove oblike života. Hrvatski AI startup ERT, kojeg su osnovali Davor Unje i Heidi Čenan, predstavio je svoje fintech rješenje namijenjeno malim i srednjim bankama koje zanima umjetna inteligencija, kako bi bolje upoznale svoje korisnike te im na bolji način ponudile i komunicirale svoje proizvode i usluge. Kako ističu osnivači, njihovo se rješenje trenutno koristi na hrvatskom tržištu i u regiji, a ubrzo će biti dostupno u cijelom svijetu. Umjetna tehnologija to je jedan novi tehnološki val koji po nekakvom mom do sada iskustvu i upućenosti, jedan od onih valova koji dolaze nekakvih svakih 10-20 godina. Ono što sam prije 20 godina dešavao kad je napokon došao internet masovno i transformirao ne samo različite industrije nego naše živote, to se danas dešava s umjetnom inteligencijom. Mi smo u zadnjih 20 godina stvarno povezali mrežama, internetom, mobilnim telefonima, sve živo što se povezati moglo, već mašine više ne znamo sami šta bi. A sad dolazi novi val gdje zapravo kada je sve povezano, mi upotrebljavamo tu ogromne količine podataka i procesorsku moć koju smo usput napravili da bi zapravo što bolje upravljali i imali veće koriste od tih uređaja. Ono gdje se recimo danas umjetna inteligencija pokazala nekakve najveće proboje zadnjih par godina, to je naravno bilo computer vision, prepoznavanje raznih objekata. Zadnjih par godina imamo ogroman skok u procesiranju jezika. I zapravo te neke dvije stvari su nama pokazale koje tehnike općenito funkcioniraju na raznim problemima i mi smo zapravo sad krenuli koristiti tehnike iz lingvistike, iz računarskog vizije da bi rješavali konkretne probleme industrije, uglavnom u financijama, u oglašavanju i sličnim stvarima. Tako da zapravo ono čime se mi danas zapravo bavimo upravo to, ono, primjena tih znanja, insajta koje se dobivaju iz lingvistike iz računarstva na konkretne probleme u industrijama koje još niko zapravo nije krenuo rješavati na takav način. ERT AI rješenje za banke procesira povijesne transakcije postojećih klijenata banaka i na osnovu njih predviđa kako će klijenti raspolagati novcem u budućnosti, ističe suosnivač Davor Unje. On dodaje da za svakog pojedinačnog klijenta model predviđa vjerojatnost budućih transakcija. Na primjer, kolika je vjerojatnost da će kupiti gorivo na konkretnoj benzinskoj postaji ili kolika je vjerojatnost da će za vikend otići u shopping ili na izlet u prirodu. To mi je izuzetno perspektivno područje gdje mi kao zemlja imamo jako dobru perspektivu. Sam community, nekako zajednica ljudi koji se okuplja oko umjetne inteligencije, općenito u Hrvatskoj raste kroz meetupe, kroz udrugu koju smo nedavno usnovali i zapravo jako velika prilika. Posebno gledano, mi zapravo imamo jako dobre škole, mi imamo zapravo vrhunski školovane ljudi i kad god dolaze neki novi tehnološki valov, mi se ne možemo takmičiti po količini ljudi, po nekim cijenama, ali zapravo po inteligenciji, po kvaliteti, tu će sigurno se desiti par tvrtki koje će zapravo globalno biti relevantne, u svojim nekim malim nišama.
nećemo nikad konkurirati Google, ali u nekim specifičnim granama mi možemo, od Fotomata, Sabola, Gideon Brothers i sličnih, nadam se jednog dana i nas, ovoga, zapravo uzeti jedan dio tog kolača na globalnoj razini. Znači, u pitanju baš neka samovozeća vozila, tu je, mislim da su ambicije bile veće nego od stvarnih tehničkih mogućnosti, ali zapravo ono što se recimo dešava, primjena umjetne inteligencije u bilo kojoj do sada nekakvoj grani je pokazala velike rezultate. Možda nećemo doći samo vozećih vozila, ali vi još danas imate sustave koji puno bolje upravljaju, ne znam, to je Rimac prezentirao zadnjih puta na konferenciji, kako recimo auto tolike snage uopće držati na cesti. To danas sve radi umjetna inteligencija, to ne može čovjek voziti. I takvih primjera bit će sve više i više, oni su strahovito uspješni. Da li ćemo ikada zamijeniti čovjeka kao vozača, sljedeći godinu 12 sigurno ne, a za 5-10 vjerojatno, ali nismo baš tu, a strahovito puno novaca potrošimo. Svjetska kriza izazvana koronavirusom, epidemijom koja je ugrozila gospodarstvo, donijela je novu paradigmu i prisilila kompanije na rad od kuće. Uz činjenicu da svi trebamo ostati doma, jasno je da se sve mijenja. Iako će se mnogima to činiti jednostavnim, rad od kuće će biti veliki izazov iz nekoliko razloga. Kompanije i pojedinci moraju odgovoriti na te izazove i upravo ćemo vam u sljedećim minutama dati neke korisne smjernice kako organizirati rad od kuće. S obzirom na cijelu situaciju, vrlo je važno da zajedno sa svojim poslodavcem stvorite i adekvatan set softverskih alata za komunikaciju na daljinu, održavanje radne i timske atmosfere. Analiza stručnjaka koji proučavaju rad na daljinu kao fenomen koji nam je donijela tehnologija preporučuju da unutar tima, ali i s vašim pretpostavljenima, stvorite okruženje povećane komunikacije uz pomoć tehnologije i da uvedete mini kolegije ujutro, na početku radnog dana, ali i na kraju radnog dana. Neka od rješenja za komunikaciju i produktivnost dok ste kod kuće su Microsoftov Office 365 paket, Skype i MS Teams za kolaboraciju, Webex, iSON, ali i mnogi drugi alati i cloud-bazirana rješenja. Najbolje je to obaviti nekim od videokonferencijskih alata kako biste se međusobno i vidjeli, jer mnogima će ostanak od kuće predstavljati i problem, budući da su ljudi socijalna bića koja vole i žele osobni kontakt. Družite se i sa svojim ukućanima, jer ovo je izvanredna situacija i uobičajena pravila za rad od kuće ne vrijede. U anketi koju je prošle godine na 7000 ispitanika proveo FlexJobs, pokazalo se da čak 65% ispitanih smatra da su produktivniji uz rad od kuće, navodeći prednosti poput manjeg broja prekida kolega, minimalne uredske politike i smanjenog stresa zbog putovanja na posao i s posla. Treba shvatiti da kada je riječ o radu od kuće, postoje zapravo dvije opcije. Povremeni rad od kuće i trajni rad od kuće. To su dvije sasvim različite kategorije i u ovom trenutku tvrtke i njezini zaposlenici su zapravo u ovoj drugoj opciji, jer po nekim procjenama najviša razina ove krize trajat će gotovo sigurno barem mjesec dana. Pripremite svu potrebnu tehnologiju, od pristupa internetu, računala i svih softverskih alata za uspješan rad od kuće. Konzultirajte IT odjelu svoje tvrtki kako bi vam pomogao da to još bolje i brže pripremite, te da ne gubite vrijeme kada počnete raditi iz svog kućnog ureda. Jutarnja priprema za rad od kuće treba izgledati jednako kao da se spremate za posao. Nužno to ne znači da se morate obući kao da idete na posao. Potrebnije se pripremiti za radni dan tako da se isplaniraju dnevne aktivnosti, softverski i drugi alati za komunikaciju, kako biste olakšali komunikaciju s kolegama i poslovnim partnerima. Ujutro je potrebno dan početi kao i svaki drugi, obavijestiti ostale ukućane da radite od kuće, kako biste osigurali fokus na posao i rješavanje problema, kojih je možda i više nego da ste u uredu u direktnoj komunikaciji s kolegama. Prilagodite kućni poslovni prostor. Ako nemate radnu sobu, osigurajte poseban prostor za rad i stvorite si mjesto na kojem ćete moći raditi u miru i biti fokusirani. Za rad od kuće svakako će vam trebati to mjesto na kojem ćete moći koristiti računalo spojeno na internet, bez obzira koristite li mobilni, bežični ili fiksni pristup internetu.
kako bi vaš kućni ured mnogo više sličio vašem svakodnevnom normalnom poslovnom okruženju, prilagodite i svoje radno vrijeme u kućnom redu sukladno uobičajenim radnim navikama. Počnite raditi uvijek u isto vrijeme. Odredite vrijeme za pauzu i vrijeme kada završavate s radnim vremenom. Pritom shvatite da ćete u kućnom uredu imati dosta uznemiravanja, posebno ako imate djecu koja su sada doma i koja imaju svoju školu na daljinu, kao što i vi imate svoj ured na daljinu. Nemojte se libiti uzeti dodatne pauze, jer nije važno koliko radite, nego je važno da posao bude napravljen kvalitetno i na vrijeme. Uzimanje dodatne pauze je važno, pogotovo za razbistriti misli, jer riječ je o situaciji koja nije nimalo jednostavna za sve, budući da ovo nije klasični scenarij rada od kuće. Budite pripravni na još rigoroznije mjere u vrijeme epidemije koronavirusa. Dakle, pripremite se za sve opcije i o tome komentirajte s kolegama s posla, s vašim timom i nadređenima. Stvorite planove za rad u takvoj opciji, jer to može biti od iznimne važnosti za ostvarivanje kontinuiteta poslovanja. Stvorite unutar tvrtke interventne timove koji će biti spremni zbog izvanredne situacije odgovoriti u bilo koje vrijeme na zahtjeve vaših korisnika. Za rad od kuće je vrlo važno da se to unaprijed zna kako bi se kućni ured mogao prilagoditi takvim radnim zahtjevima. Interventni timovi moraju biti upućeni u kojim situacijama i na koji način moraju reagirati. Stvorite radno okruženje u kojem će se znati dežurstva, tko je za što zadužen, jer to morate prilagoditi i svom kućno-radnom okruženju. Pazite na produktivnost tako da u trenutku kada shvatite da vam nešto baš i ne ide od ruke, jer ste ipak doma, odradite nešto drugo, razbistrite vlastite misli, nazovite kolege, prokomentirajte ili čak odradite neki kućanski posao. Nemojte cijelo vrijeme sjediti. Ne zaboravite se i barem malo razgibati, prošetati. Dobro će doći za cjelokupni radni proces. Ako je preporuka ne izlaziti van, onda nemojte. Zatvorite ured na kraju radnog dana kao da odlazite s posla kući. Zbog trenutačnog stanja budite spremni na izvanredne situacije, ako to od vas vaši korisnici očekuju, i na brzu reakciju ako je to potrebno. Poštovani gledatelji, to je bilo sve u još jednoj emisiji IST Business TV-a. Zbog koronavirusa ona je opet malo drugačija, a i sljedeća će biti puno drugačija. Ostanite doma.